Pa sutra nas očekiva derbi sa najefikasnijom i u ovom trenutku možda i najboljom momčadi u Premier ligi. Idemo dole uvjereni da možemo pružiti svoju najbolju utakmicu i svakako i uzeti bodove. Znamo da neće biti lako iz razloga, kao što sam već i naveo, zato što momčad iz Rinskoga je jako efikasna, sa jako visokom intenzitetom i ne daje puno predaha i nekakvih vremenskih perioda za vrijeme utakmice da protivnik dođe sebi ili da ima nešto puno vremena. Tako da imamo nekakve dvije varijante i taktičke kada je u pitanju i faza obrane i faza napada i vjerujem da smo se dobro pripremili i da ćemo sutra pružiti i dobru utakmicu sa nadom naravno da ćemo se vratiti zadovoljni kući. Kapić je otpao s posljednje utakmice, živio povredu mišića. S druge strane, Varešanović je se vratio, tako da momčad je više manje kompletno.